U okviru obilježavanja dana jedinstvenog evropskog broja za sve hitne službe, 112, hitnu medicinsku pomoć, vatrogasnu službu i policiju, Udruženje uposlenika hitne medicinske pomoći Tuzlanskog kantona iniciralo je obilježavanje ovog dana javnim zdravstvenim prosvjećivanjem ciljnih skupina, prije svega vatrogasaca i policajaca. U sportskoj dvorani Luke u Gračanici su tretirane osnovne mjere održavanja života i izvlačenje polutraumatizovanog pacijenta i saobraćajne nesreće. Treba naglasiti da 400.000 ljudi godišnje u Europi doživi srčani zastoj i ukoliko bi laici, ljudi iz neposredne znači okoline koji nisu medicinski obrazovani, započeli reanimaciju u prve 3 minute, postotak preživljavanja bio 40-60%. Znači, moglo bi se spasiti negdje oko 100.000 života. U Bosni i Hercegovini 8.000 ljudi godišnje prema podacima Zavoda za javno zdravstvo doživi srčani zastoj. Od toga se spasi negdje oko 100-tinjak. Zaista je tako. I ukoliko bi vršili znači javno zdravstveno prosvjećivanje, kao što je program javno dostupne defibrilacije i održavanje osnovnih mjera života, znači reanimacije, prije svega počev od policije, vatrogasaca, kao i drugih ljudi zaposlenih znači u javnim ustanovama, gdje u prve 3 minute oni bi započeli mjere oživljavanja, postotak preživljavanja bio do 40%, znači mogli bi spasiti među 3.000 i 4.000 ljudi. Naš cilj danas jeste, naš domaćin je na Gračanca, da mi animiramo znači policiju i vatrogasce kako bi znači oni u prve 3 minute kad se nađu u takvim prilikama započeli osnovne mjere održavanja života i kako bi znači obučili da koriste automatske vanjske defibrilatore koji kod nas nažalost samo imaju u Zenci, nigdje više i nema u Bosni i Hercegovini, ja mislim da ima i Sarajevski aerodrom, a mi bi se potrudili ispred udruženja, dali inicijativu i ovom prilikom znači pozvali Federalno ministarstvo zdravlja i federalnog ministra da podrži našu akciju Pokreni srce, spasi život i program javno dostupne defibrilacije. Da započnemo sa postavljanjem automatskih vanjskih defibrilatora po čitavoj federaciji, za početak bi bilo dovoljno oko 100-tinjak defibrilatora. Vatrogascima Izudinu Šakoviću i Hasanu Hadžiću, pripadnicima teritorijalne vatrogasne jedinice općine Gračanica, pokazna vježba je koristila i, kako kažu, pomogla da u vršenju svog posla imaju osnovne informacije kako pomoći onome kome je pomoć potrebna. Pa za nas ovo za vatrogasce znači jedna novina u samom ovom društvu, jer mi se nismo susrećali s ovim do sad, jer nismo mi jesmo u duše izlazili na tehničke intervencije, ali nismo imali ovako nismo ništa radili do dolaska hitne medicinske pomoći. Znači, za nas je ovo nešto novo sad. Znači, da se slažem s tim, da je lijepo edukovat se, poznavat to sve, da se pomogne u nesrećenom prije medicinske pomoći. Znači, do sad nismo mogli ništa raditi, nismo bili edukovani za te stvari. Mogu kazat da nismo do sad imali ovako nešto i ni neke obuke zajedno sa policijom i hitnom pomoći. Smatram da je ovo trebalo i prije, međutim nije do sad se moglo. Nismo mi ni imali do sad ni nekog tehničkog alata, sad smo nešto dobili, pa već samim dobitkom ove donacije tehničkog alata već možemo odgovoriti samim tehničkim intervencijama i uz pomoć ove hitne pomoći ovdje što nam pokazuju i vrše nam obuku, puno će značiti nama i učesnicima u saobraćaju i u ovim nesrećama, ne daj Bože, danas sutra. Ovo je jedinstvena akcija obilježavanja evropskog broja za sve hitne službe i vrlo uspješno je provedena na području općine Gračanica. Treba podsjetiti da je broj 112 evropski broj za hitne situacije koji vrijedi na području 27 zemalja članica Evropske unije. Broj je prvi put uveden 1991. godine kako bi putnici u Europi mogli birati samo jedan broj umjesto da moraju pamtiti različite brojeve hitnih službi za svaku zemlju.